Dakle, ovo dana državnosti, vidjeli smo jučer taj raspored u državnom vrhu od 30. svibnja, 25. lipnja, jer most također jučer nije sudjelovao u tom službenom obilježavanju, ono to je zaista bilo najveće od KNH. I koji je pravi datum za most? 30. svibnja, 25. lipnja, kada je jučer dana državnosti? Mi smo sudjelovali u obilježavanju Dana državnosti. Nino Raspudić je i polegao vijenac na Mirogoju za poginule bugarske vojnike koji su dali zapravo život za obranu Republike Hrvatske. Što se tiče datuma, cijela ova rasprava naravno svela se na prepucavanje državnog vrha. Mi ostajemo pri tome da je 30. svibnja datum koji je uvriježen u narodu i stoga je datum na koji treba obilježavati Dan državnosti. Jer ono što dolazi ispred naših pojedinačnih interesa i animoziteta je jedno obredno narodno obilježavanje i interes Republike Hrvatske. U tom smislu jedino što se može primijetiti je licemjerje HDZ-a koji inzistira na tome da se 30. svibnja obilježava Dan državnosti, a istodobno, s obzirom da je to dan kada je upravo Sabor višestranački konstituiran, taj isti Sabor u njegovom djelovanju kontinuirano omalovažava i svodi na glasačku mašineriju vlastite vlade.